Također u Jakovljevoj poslanici, 3. glava, 2. stih, Jakovljeva 3.2, kaže: svi mi u mnogo čemu griješimo, ali onaj ko ne griješi u riječi, ili ako ko ne griješi u riječi, taj je, kaže, savršen čovjek, sposoban da zauzda cijelo svoje tijelo. Dakle, tu vidimo da ako neko može da zauzda svoj jezik, da zauzda, dakle, da se kontroliše u onome što govori, taj je sposoban da se u potpunosti, dakle, da obuzda svoje tijelo i da se u potpunosti kontroliše i da ne sagriješi, dakle, da ne počine neki grijeh. Jer sve počinje od govora. Dakle, jako je bitno ovo, da razumijemo i da shvatimo ozbiljno i da se molimo da Bog može da zaista da nam pomogne da možemo da kontrolišemo svoj jezik i svoje riječi. Neka nam zaista Bog pomogne u tome. Amin.